Pa evo, današnji dan mi smo završili građevinske radove. Što se tiče adaptacije prostora svlačionica domaćih i gostujućih sudaca, delegata, doping kontrole ispod južne tribine. Sa današnjim danom je počelo opremanje objekta, kao što ste vidjeli, sa ormarima, stolovima, stolicama, televizijama i svima ovo što čini. Sljedeći korak nam je, recimo, faza broj 2 uređenja, nazovimo ga hotela za igrače, to je prostora za dnevni odmor, za karantene, tu gore iznad nas, uređenje svlačionice za nogometnu školu i uređenje prostorija za stadionsko osoblje. Ukratko. Možeš informirati koliko je koštalo sve do sad, jel se zna? Pa, znači se sve u lipu, to nije nikakav problem, koštalo je dosta miliona kuna, međutim, kako smo, nismo mi odstupali od projekta, nego kad smo počeli rušiti, uvidjelo se da mnoge stvari koje smo mislili da će ostati, morali smo srušiti, od glazure koje nisu više bile u kvalitetnom stanju, od plafona gdje je još uvijek bila trstika pa smo morali stavljati nauf, ali radi se o ozbiljnim milionima kuna. Sve je financirao Dinamo? Sve financira Dinamo, tako je. Hotel taj? Pa, hotel, znači, to će biti smještajnog kapaciteta za 36 osoba, bit će jedan apartman za glavnog trenera, sobe će biti po dva kreveta, u sobama će biti sve ono što igračima je potrebno da tu provedu tjedan dana, da se osjećaju ugodno, znači, radit će se na nekakvoj toplini doma, da to sve izgleda kao da su doma, i da im ne nedostaje taj dio kad budu 5, 6, 7, 10 dana ovdje. Hvala. Hvala vam. Hvala puno.